Ždrijeb prve futsal Lige Federacije odlučio da se livanski malonogometni derbi Seljak Čulin Mlin odigra u posljednjem kolu prvog dijela sezone. U prepunoj dvorani Dalibor Perković Dali uspješnija je bila ekipa Čulinog Mlina, koja je sa konačnih 5-3 savladala ekipu Seljaka. Odlično su livanski mlinari ušli u utakmicu i gotovo u potpunosti dominirali prvim poluvremenom. Dominantnom igrom, predvođeni pone prije strijelcima Anto Matanom, Domagoja Duvnjakom i Stjepanom Krezom, su došli do 3-0 vodstva, a rezultat je smanjio prije kraja poluvremena i nadu Seljaku vratio Josip Vidović. Mogli su igrači Čulinog Mlina početkom drugog poluvremena i povećati prednost, ali su propustili dvije odlične prilike. S druge strane, predvođeni svojim ponajboljim igračem Vidovićem, mlada ekipa Seljaka se vraća u život. Njegovim golom i golom Frane Malete u 28. minuti sve je vraćeno praktično na početak s rezultatom na semaforu 3-3 u tom trenutku. No novim golom najboljeg pojedinca susreta Domagoja Duvnjaka samo dvije minute poslije Čulin Mlin se vraća u vodstvo i do kraja utakmice uz nekoliko propuštenih prilika s obje strane ga povećava i zadržava za konačnih 5-3. Mislim da je ova puna dvorana u prvom redu mogla biti zadovoljna prikazanim. Jedan pravi, a ovo je više od gradskog derbija, mislim da je ovo derbi lige i da smo stvarno prikazali i mi ekipa Seljaka jednu odličnu utakmicu. Mislim da smo prvo poluvrijeme mi odigrali izvanredno, sve do pred sam kraj i na rezultatu 3-0 imali smo 200% te šanse, nismo zabili, primili smo, ajmo reći, mi volimo reći goni iz ničega, 3-1, Seljak se vratio, drugo poluvrijeme su oni otvorili bolje iz naše nekakve dvije greške, došli su do iznenačenja, međutim, evo, koji svaku utakmicu u Livnu mi ne možemo bez nekakve drame, ekipa je pokazala karakter, vratili smo se i mislim, moje ovo, još sam vruć, sasvim zasluženo pobjedu. Čestitke Čulnom Mlinu na pobjedi i na jednoj korektnoj utakmici. Drago mi da je prošlo sve onako kako je prilično ovako je fucalo predstavi. Mi smo nažalost odigrali jednu katastrofalnu utakmicu sa bezbroj pogrešnih dodavanja i opet i na tako lošu igru na kraju smo na golmana igrača propustili 2-3 zicara i mogli uzeti. Mogu reći jedan nezasluženi bod, ali šta je tu je? Mislim da ovo samo jedna faza u odrastanju ove naše mlade ekipe. U redovima nominalno domaće ekipe malonogometnog kluba Seljak ponajbolji igrači bili su Josip Vidović i Frano Maleta, dok je u pobjedničkoj ekipi prvo ime bio trostruki strijelac Domagoj Duvnjak, a odlični su bili Ante Matan i Stjepan Krezo. Mislili smo da smo u prvom poluvremenu sve riješili, međutim u drugom poluvremenu smo malo zakomplicirali stvari, ali evo, uspjeli smo u naumu da pobjedimo, da na kraju završimo, ne znam, mislim da smo prvi ili drugi i na kraju evo, mislim da smo i publiku pružili dobru igru i da je imala razloga doći danas. Bilo je ovo posljednje kolo prve futsal Lige Federacije. Ekipe idu na zasluženi odmor. Pre rano smo ušli u pripremni period. Praktički smo 2 mjeseca trenirali prije početka prvenstva. Sasvim sigurno da će nam ovo dobro doći. Prvenstvo počinje, mislim, kraj negdje prvog mjeseca, tako da smo na nekoj pauzi 2-3 tjedna. Odmorit ćemo se i nastaviti ovim tim. Bitno je da smo u vrhu, znači da imamo priključak, da odlučujemo sami o svojoj, praktički rečemo, sudbini. Imamo sad malo odigrat kup koji nas čeka utorak protiv Radnika iz Bijeljine i onda se malo odmoriti, resetirati, napraviti nekakvu analizu, vidjeti šta je to, jer bilo je, mislim, evo, gledali ste svaku utakmicu, bilo je dosta dobrih stvari, bilo je stvari s kojima ja nisam baš nezadovoljan, jer to, kako treći, malo olak pristup ili je to, ali smo stvarno primili puno golova u odnosu na kvalitetu ekipe, ali to će doći kroz analizu. Evo, svemu mislim da smo zasluženo na ovoj poziciji gdje jesmo, da smo kroz igre tijekom cijele sezone pokazali dosta, da možemo bolje, možemo sigurno, ali evo, imamo pripreme, imamo drugi dio sezone i da to pokažemo. Dodajmo za kraj da je utakmica odigrana u odličnoj atmosferi u prepunoj livenskoj dvorani. A zanimljiv je podatak da je ovo bila prva službena utakmica ova dva kluba u povijesti.